주에게도 하겠습니다. 주님, 예수 그리스도님, 모든 교회 역사 속에서 당신의 제자들을 모아들이시고 빵을 주계시며 기도하십니다. 지속적으로 당신께로 끌어들이시는 분, 당신의 제자들의 공동체인 저희는 성체성사를 통해 당신의 말씀을 경청하였고 당신의 성체를 받아 모셨사옵니다. 이 저녁 이 위대한 선물을 주신 당신 고맙습니다. 성체와 말씀은 감사이기에, 감사의 행위이기에 주님, 저희들이 봉헌하는 모든 기도가 감사의 행위가 되게 하시고 모든 봉헌하는 성체 성사가 모든 형제자매들과 일치한 당신을 향한 감사의 표시가 되게 하소서. 저희를 향한 그 무한하신 당신의 사랑, 당신의 그 선물에 대한 저희의 감사가 되게 하소서. 주님, 감사를 가르쳐 주십시오. 주님이신 예수 그리스도님, 당신께서는 오늘 복음을 통하여 10명의 나병 환자를 치유하시는 모습을 보여주셨습니다. 그런데 그 중에 단 한 명만이 당신을 찾아와 감사를 드렸지만 그 한 명은 당신 백성에 속한 사람이 아닌 이방인이었습니다. 그 사람이 당신 앞에 엎드려서 감사를 표합니다. 당신께서 주신 그 선물에 진정 고마워하는 행위를 보여줍니다. 다른 아홉 명의 나병 환자들과는 차이가 있었습니다. 당신께 감사를 느낄 줄 아는 이방인이었습니다. 감사의 행위는 당신과의 가장 깊고 내밀한 관계로 들어가고자 하는 희망이었습니다. 그는 육체적인 치유로 만족하지 않았습니다. 그 치유를 넘어서서 그 육체적인 치유가 무엇인가 자신의 삶에서 더 큰 출발점이 되기를 원했습니다. 그 치유받은 나병 환자는 가장 중요한 것이 육체적인 치유가 아니라 당신을 알아보는 것이라 깨달았습니다.
그리고는 당신과 깊은 관계를 맺고자 했습니다. 오 주님, 저희를 가르치시니이다. 그 치유받은 나병 환자, 그 이방인 나병 환자의 모범을 따르게 하소서. 늘 당신과의 관계 속에 더욱 깊이 들어가게 해주십시오. 주님, 예수 그리스도님, 저희를 가르치소서, 감사를 가르쳐 주소서, 감사할 줄 아는 사람이 되게 가르쳐 주소서, 육체적이고 물질적인 것, 우리가 만질 수 있는 것을 넘어설 수 있는 사람, 치유는 시작에 불과하다는 것을 알게 해주십시오. 당신과의 멋진 여행의 시작에 불과하다는 것을 알게 해주십시오. 치유의 선물, 주님. 치유로 인해 훨씬 더 깊은 믿음을 갖게 하소서. 오늘 당신의 손에 저희들의 신의를 봉헌합니다. 당신께서 주시는 치유의 선물은 당신과 우리 주변에 있는 형제들을 향한 훨씬 더 깊은 감사의 표현이 되게 하소서. 주님, 이 저녁 저희들 또한 그 10명의 나병 환자들처럼 청합니다. 주님, 저희에게 자비를 베푸소서. 오늘 당신의 그 시선이 저희들 위에 머물고 저희를 치유하소서. 저희에게 선사되는 그 치유의 선물이 당신을 훨씬 더 열렬히 따라갈 수 있는 영감이 되게 하시고 이 세상에서 우리들의 신앙을 증거하는 힘이 되게 하소서. 주님, 고맙습니다. 길이에 내선 길이에 그리스도 이 자리에 있는 모든 사람들에게 전능하신 천주 성부와 성자와 성령께서는 강복하소서. 아멘. Nastavljamo našu molitvu moleći slavna otajstva Gospine krunice. Ave.
prvo slavno tajstvo Isusovo uskrsnuće od mrtvih, la risurrezione di Gesù. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nama duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. I ne uvedi nas u napast, nego izbavi nas od zla. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli se nas grešnike, sada i na čase smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli se nas grešnike, sada i na čase smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli se nas grešnike, sada i na čase smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli se nas grešnike, sada i na čase smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli se nas grešnike, sada i na čase smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli se nas grešnike, sada i na čase smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli se nas grešnike, sada i na čase smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli se nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli se nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli se nas grešnike, sada i na čas smrti naše. Amen. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. Kako bijaše na početku, tako i sada i vazda i u vijeke i vijekova. Amen. O moj Isuse, oprosti nam naše grijehe, očuvaj nas od paklenog ognja i dovedi u raj sve duše, osobito one kojima je najveća potreba Tvoga milosrđa. Drugo slavno tajstvo, Isusovo uzašašće, l'ascensione di Gesù. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Zdravo Marijo, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus.
Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. O moj Isuse, oprosti nam naše grijehe, očuvaj nas od paklenoga ognja i dovedi u raj sve duše, osobito one od kojima je najveća potreba Tvoga milosrđa. Dođi duše, svetosti, duše ognja, zapali nas. Dođi duše, svetosti, duše ognja, zapali nas. Treće slavno tajstvo, silazak Duha Svetoga, ladiše za delo Spirito Santo. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruh naš svakdanji daj nam danas i otpusti nam dugove naše. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus.
Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. O moj Isuse, oprosti nam naše grijehe, očuvaj nas od paklenoga ognja i dovedi u raj sve duše, osobito one kojima je najveća potreba Tvoga milosrđa. Četvrto slavno tajstvo, blažena Djevica Marija, uznesena na nebo, l'Assunzione di Maria. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus.
Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu. O moj Isuse, oprosti nam naše grijehe, očuvaj nas od paklenoga ognja i dovedi u raj sve duše, osobito one kojima je najveća potreba Tvoga milosrđa. Peto slavno tajstvo, blažena Djevica Marija okrunjena za kraljicu neba i zemlje, l'incoronazione di Maria. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Kruk naš svak dan i daj nam danas. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Sveta Marija, zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s tobom, blagoslovljena ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe tvoje, Isus. Slava Otcu i Sinu i Duhu Svetomu.
O moj Isuse, oprosti nam naše grijehe, očuvaj nas od paklenoga ognja i dovedi u raj sve duše, osobito one koji imaju najveća potreba Tvoga milosrđa. Kraljice mira, molim se. Blagoslivljajmo Gospodina.